ovaj štrajk iza njih. Znači, Sindikat prometa i veza Hrvatske na inicijativu gotovo 100% članova sindikata i sindikalnog povjeranika podružnice sindikata Ceste Šibenik d.o.o. donio odluku o pokretanju štrajka dana 12.6. u 7 sati u krugu upravne zgrade poslodavca. Naime, sindikat je pokrenuo inicijativu za kolektivne pregovore radi povećanja materijalnih prava radnika sukladno povećanju troškova života. Savez samostalnih sindikata Hrvatske u okviru svih sindikata udruženi u našu središnjicu tijekom, dakle, ove početkom ove godine pokrenuo kontinuirane, znači, pregovore u svim trgovačkim društvima, kako na razini kućnih kolektivnih ugovora, tako i na razini sektora, za povećanje plaće kao odgovor na ovu galopirajuću inflaciju, kao odgovor na pad vrijednosti plaća, kao odgovor na enormno povećanje cijena, prije svega prehrambenih proizvoda. Tako smo počeli razgovore još početkom godine ovdje i u Cestama Šibenik. Ono na što smo odmah naišli na zid, a to je da niti direktor Ceste Šibenik, niti predstavnik vlasnika, a to je gospodin župan Jelić, a priori nisu željeli razgovarati o povećanju plaće kroz novi kolektivni ugovor na razini Ceste Šibenik. Ovaj štrajk, posebno naglašavam, nije politički štrajk, jer znamo da će nas druga strana, kako od strane poslodavca, tako i od strane župana, optužiti da ovaj štrajk ima politički karakter, da se mi tu obračunavamo sa ne znam sa kime. U ime ovih radnika koji stoji ovdje iza mene, još jednom ponavljam, ovdje se isključivo radi o socijalnim razlozima. Predsjednik sam sindikata prometa i veze. Kao što je gospodin Novosel rekao, mi smo već u par navrata pokušavali, i ja osobno i kolege iz Ceste Šibenik pokušavali nekako stupiti u kontakt sa direktorom, odnosno predstavnikom vlasnika, to je direktor, čak i sa županom gospodinom Jelićem. No, međutim, od njih je eksplicitno bilo odbijeno bilo kakav razgovor. Oni su ponudili neki pravilnik koji su jednostrano napravili, koji umanjuje prava radnika koja su do sada imali. I ako on kaže ja ću povećati plaću, to nije istina. Povećati plaću može pravilnikom za mjesec dana, a drugi mjesec može već taj pravilnik dati otkaz pravilniku.